Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Govornicu. U Zagrebu će se uskoro održati Kampusijada, veliko sportsko natjecanje zagrebačkih studenata. Organizatori ovog natjecanja do određene su mjere bili motivirani željom da studenti barem jedan dan u godini provedu bez mobitela, bez računala i bez interneta i malo se druže na otvorenom. Isto tako, za negdje dva mjeseca u Zagrebu i Rijeci održat će se Europske sveučilišne igre. I to će biti najveće sportsko natjecanje koje se uopće održalo u Hrvatskoj. O tome, bave li se studenti dovoljno sportom, zašto bi se trebali baviti sportom i mogu li ih na bavljenje sportom motivirati i ovakve manifestacije, razgovaram sa svojim današnjim gostima. Pozdravljam Leonu Slatković-Harčević iz organizacijskog odbora Kampusijade. Dobar dan. Dobrodošla. S nama je Josip Papak, također iz Kampusijade. Dobar dan. I dobrodošao. I Luka Leško iz organizacijskog odbora Europskih sveučilišnih igara, odnosno odbora za sport. Dobar dan, Luka. Dobar dan, lijep pozdrav svim gledateljima. Evo za početak, Leona, dakle, molio bih te, ja sam rekao da je Kampusijada, dakle, veliko sportsko natjecanje zagrebačkih studenata. Možeš li nam ti reći nešto više o tome, kada će se odviti, tih nekih par tehničkih osnovnih informacija? Pa, zgodno je napomenuti, znači, da je Kampusijada zapravo projekt studentskog centra koji se pod njihovim, ajmo tako reći, pokroviteljstvom održavao od 2009. do 2011. a 2014. su, znači, studenti odlučili preuzeti to u svoje ruke. Tako da su tri studentska zbora sa kampusa, znači Studentski zbor Hrvatskih studija, Fakultet prometne znanosti i Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet pokrenuli ponovno Kampusijadu i evo ona se održava već treću godinu za redom, studentskim naporima i trudom. Ove godine će se održati 12. svibnja, znači to je sljedeći četvrtak. I ovim putem pozivam studente da dođu pratiti. Trenutno traju prijave, traju znači do 5. svibnja. Prijave za volontere smo zaključili, tako da eto, sve je na vremenu i na sportašima koji se još stignu prijaviti. Dakle, pozvani su svi studenti, jedino što je važno je da studiraju u Zagrebu. Tako je, to je čisto radi logističkih razloga. Znači, mi nemamo financije da pokrijemo smještaj i put. Bili bi jako sretni kada bi uspjeli to napraviti. Tako da, recimo, čak i studenti koji studiraju u Zaprešiću i to mogu doći, ali mi im ne možemo ponuditi nekakav smještaj. Mislim, s obzirom na blizinu, to nije problem, ali zato smo i naglasili samo zagrebački studenti. Evo, Josipe, ali ona je rekla da je postojala ta jedna stanka u Kampusijadi. Kako to da ste se vi odlučili ponovno je oživjeti? Kako to da ste se zapravo odlučili baviti ovim tipom projekta? Pa ideja je bila, dakle, povezati tri fakulteta koje su trenutno na kampusu, dakle, napraviti nešto za studente, dakle, od strane studenata, i smatrali smo da taj projekt koji nije bio posjećen i zašto je i završio, da može zapravo oživjeti i da ga mogu oživjeti studenti, dakle, ako to mi preuzmemo u svoje ruke. Započeli smo tu suradnju koja je tu uspješno traje 3 godine, dakle, tri fakulteta na kampusu i mislimo da to nekako najbolji način da se studenti tih tri fakulteta zbliže. Koncept Kampusijade je sada nešto drugčije od onoga kako je bio originalno, je li tako? Pa da, nešto drugačije. Dakle, sad imamo puno više disciplina. Traje samo jedan dan. Dakle, nije više cijeli tjedan. Dakle, jedan dan. Svi sportovi, dakle, sve discipline su na taj dan. Nešto drugačije u smislu da nemamo samo sportska natjecanja, nego imamo, dakle, različite imamo za sve ukuse, dakle, imamo od kvizova do, ne znam, pa jednostavno širok spektar disciplina, dakle, više od 20 disciplina. Glavno da se studenti druže. Da. Kada govorimo o sportskim natjecanjima studenata, naravno nezaobilazne su Europske sveučilišne igre koje će se u srpnju odviti u Zagrebu i Rijeci. Evo, Luka, ja sam rekao na početku i to se često spominje kada se govori o sveučilišnim igrama, da su one najveći sportski događaj koji će se dogoditi u Hrvatskoj. Što to uopće znači? Koliko je to zaista velik događaj? Europske sveučilišne igre definitivno su najveći multisportski događaj od hrvatske samostalnosti. U periodu 12. do 25. srpnja Europske sveučilišne igre dovest će u Hrvatsku, točnije u Zagreb i Rijeku, oko 5.500 sportaša koji će se natjecati u 23 sporta. Od toga su dva sporta za osobe s invaliditetom, pri čemu su ove sveučilišne igre prvi projekt ovakvog tipa koji je uopće uključio parasportaše, jednostavno želeći ravnopravno i tu populaciju uključiti u sve aspekte života. Možemo li zapravo reći da se radi
o nekoj vrsti olimpijskih igara za studente? Pa s obzirom na našu malu zemlju i ovaj broj sportaša koje sam sada spomenuo, mislim da potpuno opravdano možemo reći da je ovo svojevrsna, da su ovo svojevrsne, recimo, akademske olimpijske igre. Kada govorimo o europskim sveučilišnim igrama, nezaobilazno se zapravo podsjetiti Univerzijade koja se u Zagrebu odvila 1987. Grad je imao puno koristi od toga. Možemo li na neki način usporediti ondašnju Univerzijadu i ovogodišnje sveučilišne igre? Evo čak vidimo i neke slike sa otvorenja Univerzijade. Kasnije ćemo vidjeti i nešto što se radilo po gradu. Ako povučemo paralelu između Univerzijade 87. i europskih sveučilišnih igara, mogu reći da postoje brojne sličnosti, ali i određene razlike. Obzirom da se ja nisam 87. još rodio, dobro znam koliko je ta Univerzijada značila za našu zemlju. Ako spomenemo neke sličnosti, za Univerzijadu 87. izgrađeni su i renovirani brojni sportski i smještajni objekti, kao što je slučaj za europske sveučilišne igre, gdje se čitav niz sportskih objekata u Zagrebu i Rijeci renovira. Također i smještajni objekti gdje su obnovljeni studentski domovi, kao i izgradnja kampusa sveučilišta u Rijeci. Također, ako komparirano brojke, mogu reći da je Univerzijada 87. brojala 12 sportova, za razliku od europskih sveučilišnih igara koje broje 23, traju 3 dana dulje i dovešće 2000 sportaša više nego što to je bila Univerzijada 87. Tako da možemo, evo, ovo je možda najbolji ilustrativni primjer koliko su europske sveučilišne igre velike. Ako spomenemo stručni kadar, možemo reći da je tu uključeno niz stručnjaka koji su radili i na Univerzijadi 87. Međutim, tu je određeni broj nas mlađih obrazovanih ljudi koji, od kojih su neki natjecateljski prošli ovakve manifestacije i koji se pod navodnicima usavršavaju i kale na ovom projektu za neke možda i rukovodeće funkcije u hrvatskom sportu u budućnosti. Također, ako bih spomenuo neke različitosti, imamo reći da ovaj današnji period razvoja tehnologije koji je otišao puno dalje u odnosu na Univerzijadu 87. Ove europske sveučilišne igre pružit će niz dodatnih vrijednosti. Primjerice, jedna aplikacija naziva BodyRecog za procjenu antropološkog statusa sportaša, koja je među 50 najinovativnijih u svijetu u području sporta i koja će biti lansirana službeno na olimpijskim igrama u Riju. Znači, ovo ilustrira koliko je to veliki važan projekt. Preliminarno će se prvi puta koristiti na sudionicima europskih sveučilišnih igara. I ono što također možemo reći sa sigurnošću da i jedna i druga manifestacija imaju vrlo zanimljive maskote. Možeš li nam reći nešto o Hrkiju? Pa Hrki, simbolično ime, simbolizira našu zemlju Hrvatsku, kao što je to Zagi predstavljao grad Zagreb 87. I mislim da je to jedan prikladan naziv, a i prikladna životinja Hrčak koja je nekako umiljata, nije ratoborna i mislim da je prikladna za ovu manifestaciju. I vrlo je aktivna. Apsolutno. To je također dosta važno. Josipe, sada bih te želio pitati, dakle već si godinama zapravo u organizaciji Kampusijade, možeš li nam iz svoga iskustva reći koliki je interes uopće studenata za bavljenje sportskim aktivnostima, odnosno primjećujete li vi neke povećanje ili smanjenje broja prijava, možete li iz te perspektive govoriti o nekom trendu? Pa sigurno da je interes velik, sigurno da iz godine u godinu imamo sve više, ne samo na Kampusijadi, dakle sve više prijavljenih, i zato imamo sve više događaja na sveučilištu u Zagrebu ovog tipa, dakle tih sportsko-natjecateljskih, i tako da trend sigurno se povećao i to je sigurno ono što nam je drago čuti svima, dakle da idemo u tom nekom pozitivnom smjeru. Luka, kako ti to vidiš, i ti si i sam sportaš, možeš li reći zbog čega je uopće važno da se mladi bave sportom, pogotovo možemo se zadržati na studentskoj populaciji ako nam je to današnja tema? Pa ja bih se prije svega osvrnuo na manifestaciju ovakvog tipa, kao što su Kampusijade, europske sveučilišne igre i niz ovih sportskih studentskih projekata, koji jednostavno privlače pažnju šire javnosti, prenoseći jednu glasnu poruku o važnosti obrazovanja, važnosti zdravog stila života i jednostavno uvažavanju različitosti. Jer mislim da je sport vrlo moćan alat u promociji jedne države. I spomenut ću jedno svoje sjećanje kada sam bio na jednom džudaškom kampu u ne tako davnom periodu nesnošljivosti, gotovo ratne nesnošljivosti između Rusije i Ukrajine, gdje su džudaši Rusije i Ukrajine zajedno trenirali, zajedno se družili, jeli, slikali se i pružali podršku jednim drugima kada je rat gotovo eskalirao.
Tako da mislim da to može samo sport. A ako govorim odgovor na ovo vaše prethodno pitanje, brojke o tome koliko se studenti u Hrvatskoj bave sportom su vrlo zabrinjavajuće. Podatak da recimo 50% općenito ljudi koji završe srednju školu, kada kreću na fakultete, prestaju se ili drastično smanjuju svoju tjelesnu aktivnost. Znači, Hrvati se općenito u srednjoj školi 50% bave tjelesnom aktivnošću, što pada na 20 ili 25% tijekom fakulteta. Tako da je to vrlo zabrinjavajuće, ali ono što je dobro, 80% osoba koje se tijekom fakulteta bave tjelesnom aktivnošću zadržavaju tu naviku i narednim životnim razdobljima. Tako da, vrlo je važno baviti se tjelesnom aktivnošću, pogotovo ako znamo da je dokazano da tjelesna aktivnost pomaže u prevenciji određenih kroničnih metaboličkih bolesti tipa hiperlipidemija, dijabetes tipa 2 i s njima povezanih kardiovaskularnih bolesti kao što su ateroskleroza, moždani udar ili koronarna bolest srca, mislim da je nepotrebno dalje spominjati koliko je tjelesna aktivnost važna. A spomenut ću i do sada najveću globalnu studiju o pojavnosti pretilosti u svijetu, gdje je sudjelovalo 700 znanstvenika, od kojih dva sa Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Ta studija govori da se unazad 40 godina pojavnost pretilosti povećala za 3 puta. Znači, današnja populacija 6 kg teža nego što je bila 1975. godine. Da, to su zaista zabrinjavajući podaci. Ono što sam vas također htio pitati, dakle, rekao si da se u stvari zabrinjavajuće mali broj studenata bavi sportom. Kako ih motivirati? Znamo da svi imamo sve manje vremena, studenti pogotovo, tu su brojne obveze, a onda se slobodno vrijeme također često provodi uz računala, uz mobitele, uz internet. Kako zapravo napraviti taj neki pomak u glavi da se ljudi motiviraju na sportske aktivnosti? I ovo što je Luka rekao, dakle, ljudi koji se bave sportom imaju tu naviku, pa oni nastavljaju, ali kako možda nekoga kome bi to trebao biti prvi korak, kako ga pokušati nagovoriti da učini taj prvi korak? Na Kampusijadi smo osmislili niz stvari kako zapravo aktivirati studente da se počnu baviti nekom aktivnošću. To su ove godine nagrade, putovanja, slične stvari koje bi ih potaknule nekako na taj angažman. Nastojimo dokazati da zapravo ne moraju biti nekakvi ultra top sportaši i imati pločice na trbuhu, recimo, da bi se bavili s time, nego naprosto treba krenuti. Problem je u Zagrebu što nema dovoljno aktivnosti za studente i makar jesu dostupni tu i Aruni, Bundek i sve to, treba nekako to potaknuti. Tipo, u Americi ima niz programa koji okupljaju studente, puštaju im glazbu, recimo, i onda oni nesvjesno možda treniraju tako i bave se sportom, rekreacijom i to. Tako da treba malo u Zagrebu barem poraditi, a i u cijelom Hrvatskoj, na nekakvim dodatnim sadržajima koji će ih aktivirati i tako ih gurnuti u pravi smjer. Josipe, jesi htio nešto dodati? Pa čisto samo da što većim brojem aktivnosti, dakle, što više možemo ponuditi studentima, dakle, veća je vjerojatnost, dakle, da će naći nešto za sebe i pridružiti nam se. A kad vide zapravo koliko velik broj ljudi dođe i koliko velik broj ljudi se zabavi i bude im, dakle, pozitivno iskustvo, da će nam se pridružiti sljedeće godine. Luka, kako ti to vidiš iz stručne perspektive? Dakle, kako motivirati mlade ljude da se zaista počnu baviti sportom? I čini mi se da je dosta važno i ovo što je Leona rekla, dakle, ne moraju svi biti profesionalni sportaši i u rekreativnom sportu. Rekreativni sport je također vrlo dobar, vrlo koristan i nužan. Apsolutno ne moraju svi biti vrhunski sportaši. Rekreativni sport je itekako dobar. Osim ovih projekata što su kolege spomenuli, Kampusijada, Europske sveučilišne igre, razna sportska natjecanja sveučilišnog tipa. Spomenuo bih da je danas vrlo lako, evo danas su fitness centri, različite teretane gotovo na svakom uglu koje se prilagođavaju potrebama korisnika i mislim da je dovoljno pokucati na vrata, proći 100 metara i pronaći neko svoje društvo i odraditi kvalitetan trening. Zašto ne odraditi trening u prirodi? Zašto ne odraditi trening doma? Znači, postoji čitav niz programa kako prevenirati neke bolesti ili kako održati svoju figuru zdravo. Jer moje neko mišljenje je da osobe koje se bave tjelesnom aktivnošću na nekim dovoljnim razinama i zadovoljne sa svojim tjelesnim izgledom, mislim da mogu imati puno veće samopouzdanje za uhvatiti se u koštac s nekim izazovima koje život nosi.
Dakle, zapravo samo treba odlučiti i krenuti. Tako. Leona i Josipe, vas sam htio pitati. Leona, ti si rekla da nema zapravo dovoljno organiziranih sportskih aktivnosti za studente. Kada govorimo o kampusijadi, kako izgleda život na kampusu? Izgleda li on onako kako vi mislite da bi trebao izgledati? Je li ovaj vaš projekt također jedan od načina da se taj prostor malo oživi i da taj kampus zaista postane kampus u punom smislu riječi, a da ne bude samo prostor na kojem se održavaju predavanja? Prošle godine smo po zaključenju kampusijade primali komentare kao da im se baš svidjelo, jer se činilo kao da su napokon na američkom kampusu. To zapravo i dokazuje da kampus jako manjka infrastrukturom i općenito događajima. Znači, to je jako veliki prostor koji se savršeno može iskoristiti, no događa se da naprosto nema sredstava ili se ne želi izdvojiti sredstava kako bi se to sve obnovilo. Nego fakulteti moraju plaćati drugim dvoranama najam za sportske aktivnosti. Znači, tamo ima i izgrađena staza, ima i za gimnastiku, ima i za nogomet, naprosto treba se obnoviti teren i treba se sagraditi dvorana. Znači, to je odličan prostor. Mi zapravo kampusijadom pokušavamo skrenuti pažnju na taj dio da se naprosto uloži. Ima pregršt prirode tamo, tako da bi bilo odlično da napokon se tjelesna nastava barem i tamo prebaci. Imate li podršku fakulteta u organizaciji kampusijade? Naravno, naravno. Glavna podrška fakulteta, podrška sveučilišta, to ne izostaje. Dakle, ono što je sigurno, dakle, bitno nama, dakle, da u sljedećim godinama, dakle, da pokušamo unaprijediti terene, dakle, da ih razvijemo što više, pa da, kao što je kolegica rekla, da i tjelesnu nastavu možemo održavati tamo, pa bi onda ta život na kampusu više zruku porastao. Nadamo se da će se to dogoditi. Predlažem da sada pogledamo jednu reportažu o europskim sveučilišnim igrama, pa ćemo kasnije razgovarati, možemo se i referirati na nju, a onda ćemo razgovarati još i o kampusijadi i o europskim sveučilišnim igrama. I evo, 5 sekundi do kraja utakmice. S nenavršenih 18 godina košarkašica Danira Nakić sudjelovala je na Zagrebačkoj univerzijadi 1987. Osvojila je zlato. Bio je to početak njezine uspješne sportske karijere. I drugi put pogađa Danira Nakić. Atmosfera je u principu nešto što čega se i najviše sjećam, čega se najbolje sjećam, one emocije u zraku koja je vladala. Plivač Gordan Kožulj tada je imao 11 godina. 87. sam volontirao kao dječak na plivalištu na Mladosti. Mi smo bili ekipa dečkića koji su nosili one košare kad se plivač prije utrke skine. Danas su i Danira i Gordan u organizaciji europskih sveučilišnih igara s istim ciljem. Ponijeti doma jednu pozitivnu emociju, ponijeti jedno lijepe uspomene koje će ih kasnije ponukati da se vrate ponovno. 1987. mijenjala se vizura Zagreba. Zahvaljujući univerzijadi gradili su se mnogobrojni sportski objekti, pa i među Zagrepčanima najpopularniji Jarun. Zato sada ne treba graditi, ali ih treba obnoviti. Treba te objekte nekako uskladiti sa ovim standardima predstojećih sveučilišnih europskih igara i mi trenutno izvodimo radove na 30 objekata. Najveći su projekti i u Zagrebu i u Rijeci obnova, odnosno gradnja studentskih domova. Zagrebački su obnovljeni, a uskoro završavaju i radovi u Riječkom kampusu. Ono što nam zadaje u ovom trenutku najviše briga je jedna opća sigurnosna situacija u Europi zbog kojeg mislim da upravo tom segmentu moramo posvetiti najviše pažnje. Ima puno izazova. Imamo jako puno partnera na koji se moramo osloniti i to nije uvijek jednostavno. Bilo da se govori o gradovima, sveučilištima, ministarstvu. Izazove trebaju rješavati brzo, jer do igara je još samo 80 dana. Evo, vidjeli smo reportažu kolegice Elizabete Biočine. Do igara je nešto manje od 80 dana, jer ovo nije današnja reportaža. Luka, tebe sam želio pitati, rekao je i Gordan Kožulj da je on svojedobno bio volonter na univerzijadi. Koliko su volonteri važni za europske sveučilišne igre? Imate li dovoljno volontera ili još uvijek primate prijave? Pa volonteri su nosioci, ja bih rekao, svih što manjih, što većih sportskih manifestacija i nama su od izuzetne važnosti. Neki okviran broj koji će nam biti potreban je 1500 do 2000 volontera. Mogu reći da su prijave za volontere još u tijeku, tako da svatko tko ima ambiciju, tko ima želju, želi se družiti, da pače, dobrodošao je za prijaviti se. Mogu se prijaviti preko internetske stranice, je li tako? Tako, mogu se prijaviti preko naše službene internet stranice eug2016.com pod rubrikom volonteri i još jednom pozivam, dobrodošli su.
Sada sam i vas dvoje želio pitati, ti si Leona rekla da ste vi ove godine završili sa prijavama za volontere. Koliko su vama volonteri značajni? Pa, bez volontera ne bi bilo Kamposijade, to stvarno mogu reći. Jer nam oni uvelike pomažu u organizaciji sportova, provedbi, oni su zaduženi za komunikaciju, informiraju ljude kada dođu tamo, di se šta nalazi, komuniciraju s ljudima koja su pravila sportova, stvarno nositelji su svega, mi smo ovdje samo da ih eto nađemo i da ih bodrimo da to sve izvrše. Ove godine smo imali znači udvostručenje prijava, tako da smo zaprimili 108 prijava. Trenutno znači imamo 90 volontera koje smo uzeli i koje evo, već su uključeni u proces i jedva čekaju da krenu raditi. Dobro, da, veseli se. Luka, s obzirom na to da se ove godine Europske sveučilišne igre odvijaju, kao što smo već nekoliko puta rekli, u Zagrebu i u Rijeci, možemo li govoriti i o njihovom turističkom potencijalu? Pa, Europske sveučilišne igre svakako će svim svojim sudionicima pružiti razno razne kulturno-društvene sadržaje. Ovom prilikom moram spomenuti da će primjerice jednu dodanu vrijednost dati renomirana modna agencija Fox Models koja će birati najljepšu sportašicu, najljepšeg sportaša igara. Također dobili smo i već sada dobivamo brojne upite sportskih delegacija koji jednostavno žele svoj boravak u Hrvatskoj produžiti i nakon igara. Stoga ćemo dati sve od sebe da im to omogućimo i da što više vremena, pogotovo u turističkoj sezoni, uživaju svim ljepotama koje pruža naša zemlja. I još sam te htio pitati, pred sami kraj, dakle i ti si se bavio profesionalno sportom, sada si se usmjerio na akademsku karijeru pa se sportom baviš rekreativno. Kakvo je uopće stanje u sveučilišnom sportu u Hrvatskoj? Možemo li se usporediti sa nekim drugim europskim zemljama? Kako tu stojimo po rezultatima, po uspjesima? Pa, sveučilišni sport u Hrvatskoj strelovito raste, ponajprije zahvaljujući Hrvatskom akademskom sportskom savezu koji organizira razno razna sportska događanja i službena natjecanja u brojnim sportovima, kao primjerice na dolazeći Unisport Finals koji će se održati u Poreču od 19. do 22. svibnja koji će brojati oko 1000 sportaša. Težnja Hrvatskog akademskog sportskog saveza i općenito sveučilišnog sporta u Hrvatskoj približiti se onom američkom modelu gdje sveučilišni sport vrlo često zasjenjuje i onaj profesionalni, a ilustracije radi jednu finale košarkaške utakmice i gledaju deseci milijuna ljudi diljem zemlje. Odgovor na vaše prethodno pitanje je kako kotiraju naši sportaši u odnosu na ostale, pa možemo se pohvaliti vrlo uspješnim sportašima koji, ako gledamo po glavi stanovnika, Hrvatska stoji ravnopravno uz rame i najrazvijenijim europskim zemljama. Spomenuo bih ovdje gimnastičara Marija Možnika, uspješnog studenta i sportaša, primjerice džudašicu Andreju Bekić, koja je upravo tim povodom dobila nagradu izravno od predsjednice Grabar Kitarović i niz ostalih sportaša od kojih medalje i velike uspjehe očekujemo već u srpnju na sveučilišnim igrama. Hvala vam puno što ste došli. Puno sreće sa Kampusijadom. Nadamo se da će vas poslužiti i vrijeme. I naravno puno sreće na Europskim sveučilišnim igrama. Vjerujemo da će sve biti sjajno. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, ovo je bila još jedna govornica. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Hvala na pozornosti i lijepi pozdrav.